Općina Velika Ludina proteklih je dana obilježavala svoj dan. Ovogodišnji program za dan općine započeo je s kulturnom večeri na kojoj je bilo nekoliko događaja. Tako je u društvenom domu u Velikoj Ludini bila postavljena izložba Mladena Mitra. Veličam ljepotu Moslavine i Dalmacije. To su dvije ljepotice kojima se ja obraćam na način klasičnog slikarstva. Govorilo se i o literalnoj ostavštini Stjepana Pucka-Okolskog, na što se osvrnuo Dragutin Pasarić. Iako nije završio ni pučku školu, ostavio je u nasljeđe zaista jedan prekrasan rukopis, gotovo 300 kucanih stranica u cvijetu mladosti. Svojim sumještanima i to kroz haiku poeziju, ovom se prigodom predstavila i Vesna Stipčić. Za dan općine održana je i svečana sjednica vijeća koji su nazočili brojni gosti, ne samo iz Velike Ludine već i iz okolnih gradova i općina. Bila je to prigoda da se čelnici općine pohvale ostvarenim. Ostali smo na nogama, bez obzira što su nešto smanjeni prihodi, proračun je negdje između 5 i 6 miliona još uvijek, dakle dosta stabilno i dosta stabilno izvršavamo sve neke naše bitne zadaće, tako da smo radili i na gradnji infrastrukture i na održavanju infrastrukturnih objekata. Uređivali smo svoju imovinu kao što su domovi. Pripremili smo i to da ćemo, nadam se, možda već i na sljedećem danu općine otvarati i proširen i obnovljen novi dječji vrtić. To se nadamo sredstava iz Europske unije, ruralnog razvoja. Moram reći da smo u suradnji sa Županijskom upravom za ceste uredili prometnicu prema Okolima koju smo znatno proširili, znatno poboljšali, modernizirali. Svečanu sjednicu u svojem su prisustvom uveličali i čelni ljudi iz Sisačko-moslavačke županije, predsjednica Županijske skupštine Ivanka Roksandić te Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić. Apsolutno sve što se radi u ovoj općini doprinosi razvoju i Sisačko-moslavačke županije. Na početku moram reći da je suradnja izvrsna sa načelnikom, sa svim službama i da imamo nekoliko projekata na kojima zajednički radimo. Na sjednici su dodijeljene i godišnja nagrada općine te priznanja. Godišnja nagrada ove godine je pripala velikoludinskom KUD-u Mio Stuparić. KUD-u to znači iznimno puno zato što time prepoznaje se naš rad i trud koji je ovdje od 1994. s prekidima zapravo ajde punih 20 godina. Priznanja su dodijeljena Ljerki Šimunović za dugogodišnji rad i doprinos na nekoliko područja djelovanja. DVD-u Vidrenjak i DVD-u Mala Ludina za dugogodišnje humanitarno zalaganje na prevenciji i zaštiti od požara, te nogometnom klubu Sokol za dugogodišnji i poseban doprinos u razvoju sporta. U sklopu obilježavanja dana općine i ove godine održana tradicionalna manifestacija Jabuka Crvenika. Koji svake godine mi smo evo i naš dan općine vezali za ono ovoga što je u našem gospodarstvu jako značajno, a to su jabuke. To je manifestaciji između ostalih nazočio i Sisačko-moslavački župan Ivo Žinić i to prvi put. Drago mi je da sam po prvi puta ovdje na području općine Velika Ludina prije početka berbe jabuka. Ove godine možda nije onoliko veselo koliko bi trebalo biti jer zbog nekih vremenskih uvjeta bit će vrlo mali urod jabuka, ali evo tu smo upravo u voćnjaku poduzeća Fragarije. Oni imaju svu tehnologiju, tako da ih je i ta tehnologija, znači orošavanje protiv mraza, spasilo ovaj voćnjak od sigurnog propadanja od mraza. Ovo je, gotovo sam siguran, jedini voćnjak, jedina plantaža koja u Moslavini je opstala, gdje možemo brati, gdje možemo uživati. Evo na ovaj dan početka berbe jabuka u Moslavini, danas i još nekoliko tjedana brzo će berba biti jabuka za cijelu Moslavinu. Unatoč svim ovogodišnjim problemima u voćnjacima, domaćini još jedne jabuke Crvenike, za ovaj su dan, pored same berbe jabuka, koju su predvodili velikoludinski načelnik Dražen Pavlović, sisačko-moslavački župan Ivo Žinić i zamjenik ministra poljoprivrede Tugomir Majdak, organizirali i prigodno druženje uz zvuke moslavačke pjesme, a nagrađeni su i ponajbolji voćari ovog kraja.